Topli pozdrav svima. Evo jedan, pa možda od najvažnijih videa u ovo vrijeme, jer prvi dio će biti malo o trenutnim energijama, nešto kao energetsko izvješće, a drugi dio videa će biti a šta mi možemo napraviti u ovo vrijeme i kako najbolje možemo pomoći sebi, a i drugima da povisimo frekvenciju svoje svijesti i energije. Dakle, ja osjećam i kolektivne energije i energije koje predstoje i često snimam energetska izvješća, ali nikad ono na prvu, kad ja nešto osjetim, nikad nisam sigurna je li to samo moje ili je to zaista nešto i kolektivno. I onda na neki način, tek kad dobijem potvrdu izvani, da mi nešto to potvrdi, onda sam sigurna, aha, ovo je kolektivno, dakle vrijedi za sve. Tako, na primjer, osjećala sam jedan period izuzetno teške energije i onako mi se prikazalo kao jedna teška, boljikava energija oko moje glave. Imala sam nekoliko dana glavobolju i pitala sam šta je to. Došao mi je odgovor, to je kolektivna energija, je trenutno tako teška, intenzivna, baš kao boljikava mi se prikazalo. I nakon toga mi je došao uvid, pa da li moram to nositi u svom energetskom polju? I ja sam rekla, ne moram. I jedan duboki udah, izdah, i to sam samo propustila. Dakle, nekad kad osjećamo težinu, energija oko nas, kolektivne energije, ljudi oko nas, zaista je potrebno da naučimo propuštati energiju, disat, izdisat, da naučimo, aha, to nije moje, iako ja to osjećam i registriram kao svoje. Dakle, više nego ikad je sad potreban rad na sebi i svi oni alati, sve ona znanja i sve što smo do sada učili. Tako sam također dobila potvrdu, gledala sam video, baš na Atma podcast, gdje je onaj, ne znam kako se zove, govorio o majanskom kalendaru i po njemu ušli smo u jedan snažan, moćni portal, energetski, i točno je on rekao datum 18.9. Ja sam točno taj dan osjetila olakšanje, energija je bila fenomenalna, ono, za meditaciju, za bivanje u sebi, za mir, tišinu, radost. Osjetila sam neku nevjerojatnu energiju, to mi je također potvrdilo da zaista ulazimo, odnosno već jesmo u tom jednom periodu, izuzetno moćnom, snažnom, intenzivnom, energetski ono nabijenom, kad je stvarno najpovoljnije vrijeme za rad na sebi. Dakle, i po tom majanskom kalendaru sad, dakle, smo ušli već u taj jedan snažan, moćan portal, kad smo i podržani da ono nešto najdublje kod sebe mijenjamo, odnosno otpuštamo, odnosno transformiramo. Dakle, ovo je fenomenalno vrijeme za raditi na sebi, jer kako sam ja laički shvatila, sve nam se u stvari pojačava. Kako pozitivno, tako i negativno. Kako pozitivne namjere, misli, ono što želimo, biramo za sebe, za ljude oko sebe, neke manifestacije mogu biti trenutne, ali isto tako i neki naši strahovi ili otpori također nam se brzo pokazuju u našoj trenutnoj realnosti. Dakle, sve se maksimalno nešto pojačava i ubrzava. Dakle, kao da u ovom periodu naše misli i namjere dobivaju oblik i brže se manifestiraju, materializiraju nego do sada. Dakle, po svemu sudeći, sada je važnije nego ikada ranije ono znanje, aha, gdje usmjeravam svoju pažnju, što hranim svojim fokusom, svojom energijom, čemu dajem pažnju, čemu dajem svoju dragocjenu energiju, dakle, što raste. I, dakle, sad je jako važno da osvijestimo čemu dajemo fokus, čemu dajemo pažnju, odnosno što činimo da toga ima više. I obrnuto, moramo paziti da izgladnjujemo onog vuka, ajmo tako nazvat, straha,
negative, brige, šta će biti, kako će biti, šta nam spremaju, šta nam se sprema, bit će to i to, razne krize. Jako je važno da tog vuka izgladnimo, da ne dajemo pažnju i fokus tome, tim prognozama, tim scenarijama, pa da dolazi od ne znam koje strane. I mi kad se uhvatimo u nekim brigama i strahovima, a ne, samo se ono vratimo u svoj centar, u svoj mir, aha, ali šta je to što ja biram, šta je to što ja želim, gdje usmjeravam svoju pažnju i energiju. Isto tako još mi je došla jedna potvrda astrološki, dakle sve što zadnje vrijeme pročitam, što dođe do mene što se tiče astrologije, vidim da je jako gusto, teško, planete su, ne znam, ja to jer nisam astrolog sad reći, Saturn nam radi to, Pluton nam radi to jer je tu i tu, to vam ja ne znam s tog aspekta govoriti, ja samo znam ono što ja osjetim. A to je da je zaista jedno razdoblje intenzivno, moćno i snažno. Da, po astrologiji također govore da ulazimo u period pomrčina, a svi znamo, evo čak i laički, što to znači, dakle tada je na neki način pomračena naša svijest, naš um i vrlo lako je moguće da nam neke nekontrolirane ili reakcije ili emocije ili ponašanja, odnosno ono nešto potisnuto više izlazi na površinu nego inače. Dakle, inače kad su te pomrčine, to su inače izuzetno zahtjevna, intenzivna, jako energetski nabijena razdoblja, ali naravno i veoma transformativna, jer nikad nije nešto samo loše i samo negativno. Uvijek u sebi nosi i potencijal za nešto dobro. Dakle, kad je tako vrijeme oko nas, kad su takve energije koje su, ajmo reći, teške, intenzivne, one su ujedno i transformativne, odnosno nose u sebi potencijal za naše buđenje, za podizanje svijesti, za transformaciju. Pa zašto ne bi tako gledali sad na ovaj period? Dakle, ovo razdoblje može biti dobro, može biti fenomenalno za one ljude koji su spremni za to, za one ljude koji su na neki način pripremili sva tijela i svoje nervne sustave da mogu primiti ove energije više frekvencije i da se može početi dešavati ta promjena i ta transformacija i to buđenje na koje smo pozvani. Dakle, ovo je kao i vatra. Može biti upotrebljena za stvaranje nečega, a može biti za rastvaranje, odnosno uništavanje. Pa hajdemo mi, jer to ovisi o našoj namjeri, našem izboru, hajdemo mi ove trenutne energije u kojima se nalazimo i ovaj period u koji ulazimo energetski, odnosno u kojem smo već, amo ovo iskoristiti za stvaranje, za stvaranje nečeg dobrog, za stvaranje boljeg, ljepšeg, pravednijeg svijeta, da držimo viziju tog svijeta i te realnosti koju želimo živjeti, odnosno hajdemo upotrijebiti ovaj period i ovu energiju za uništenje, ali čega? Za uništenje svega onoga što nam više ne treba, svega onoga što nam više ne služi u našim životima i svega onoga čega se želimo riješiti. I strahova, i briga, i negativnih prognoza, scenarija za budućnost. Amo se riješiti svega toga i nekih svojih mana, navika, sklonosti koje nam više ne služe. Dakle, amo ovu energiju upotrijebiti da to uništimo i spržimo, a da stvorimo nešto novo, da biramo onu realnost u kojoj želimo živjeti i taj svijet kojeg želimo, kojeg biramo za sebe i svoje bližnje. Hajdemo podignuti kolektivnu svijest, jer svi znamo da smo mi svi, svatko od nas, svatko od vas, dio te kolektivne svijesti, dio tog kolektivnog polja u koje smo uronjeni svi mi. Dakle, mi smo važan dio toga i ne može sad nitko reći: a šta ja mogu, ja sam samo jedan pojedinac koji tu ne mogu ništa utjecati. Ali šta ako možete? Jer zamislite, jedan po jedan po jedan pojedinac, da se udružimo svi zajedno, onda više to nije samo jedan pojedinac koji ne može ništa. Onda je to moćan skup, moćan jedan organizam, moćno jedno energetsko polje. Šta nas je više tu, to smo moćniji. I kad se tu pridruže tisuće i tisuće nas, stotine i stotine nas, zamislite koliko smo moćni i zamislite šta mi sve možemo stvoriti svojom namjerom, svojim fokusom, svojom pažnjom i što je najvažnije svojim izborima.
izborom da gledamo u to što želimo živjeti, a da ovo sve drugo na neki način ignoriramo, ne dajemo više tome pažnju i na taj način izgladnjujemo te potencijalne negativne scenarije. Pa jeste li zato da svi zajedno sad u ovom periodu koji je pred nama, da se udružimo i da zajedno podižemo kolektivnu svijest i da na taj način utječemo na svijet, na ljude oko nas, na svoje okruženje i ono uže i ono šire okruženje. Pa hajdemo pokrenuti val pozitive. Hajdemo pokrenuti jedan snažan, moćan val svjetla i visoke frekvencije. Kako? Sad se vi pitate kako. Pa to je nešto što sam ja već nekoliko puta organizirala. Prošle godine sam također, isto ovako bilo pred kraj godine, organizirala da svaku večer svi, bez obzira gdje smo, na kojem kutku zemaljske kugle, da svi se na neki način povežemo, svi radimo zajedno u isto vrijeme, dakle u 7 sati na večer, odnosno 19 sati, da 10, najviše 15 minuta izdvojimo svoje vrijeme, bez obzira šta radimo, gdje se nalazimo, možemo, mislim da svi možemo to uraditi. Dakle, da držimo viziju točno one realnosti koju želimo živjeti, točno onog svijeta u kojem bi voljeli živjeti, kojeg bi željeli za sebe i svoje bližnje. Da držimo tu viziju, da držimo tu namjeru, da zamišljamo sa svim detaljima, da sa osjećajima, sa energijom. E, to je jako važno, to je način na koji možemo stvoriti i pridonijeti da se ta realnost, ta vremenska linija zaista i materializira. Odnosno, ona već postoji, da dođe u ovu našu dominantnu realnost, da je živimo. Ali naravno, da bi to mogli, najprije je potrebno da se dovedemo u to stanje svijesti, da to bude zaista uspješno i djelotvorno. Dakle, ja predlažem da prvih 5, 6, 7, 8 minuta, zavisi koliko kome je dovoljno, da se umirujemo, da uđemo polako u to stanje svijesti i uma, i to sad prepuštam vama na izbor. Dakle, pronađite nešto što je vama blisko, što vama rezonira. Naravno da ja neću sad reći jedan univerzalni recept da radite svi na isti način, jer to bi bilo diktatorski, nego pronađite ono što je vama najbliže i ono što inače vi radite i prakticirate. Dakle, pronađite svoj način kako se vi dovodite onako najlakše i najbrže u mir, odnosno u visoke frekvencije svijesti i energije. Dakle, ja mogu samo predložiti, evo, možete 5 minuta ili meditirati, dakle ono mindfulness, samo da svjesno promatrate svoje misli, šta se dešava u tijelu, dakle da ste svjesni promatrač, da ništa ne osuđujete, ne prosuđujete, ne analizirate, samo da svjesno promatrate, dakle fokus i pažnja na dahu, na svakom udahu, na svakom izdahu, šta se dešava u tijelu, baš da se dovedete u to stanje svjesnog promatrača. Neko drugi ima praksu molitve. Dakle, možete moliti način na koji inače to radite. Povezivati se sa Bogom, božanskim izvorom, božanskom majkom. Neko se na taj način povezuje i moli. Neko drugi se povezuje sa anđelima, čuvarima, duhovnim vodičima, neko sa svojim višim ja, neko sa kreacijom. Dakle, kako god, povežite se sa tim nečim većim od sebe, božanskim izvorom, kreacijom ili slično, i ono, molite se na način na koji se inače molite. Je li to zazivanje božanskih imena? A da, neko može i recitirat ili pjevat mantre. Dakle, izgovaranje božanskih imena. Neko može samo pjevat om. To je nešto što umiruje prirodno naš um i tijelo i nervni sustav. Dakle, samo pjevate 5, 6, 7, 8, 10 minuta om. Neko može pjevat mantre, neko može pjevat neke kršćanske pjesme ako je u kršćanskoj religiji. Dakle, to ostavljam vama na izbor kako ćete u tom prvom dijelu se dovesti u to stanje svijesti. Nakon toga,
A osjetit ćete koliko vam je dovoljno, kažem, dovoljno od 5 do 10 minuta. Nakon toga, svi zajedno, opet, to može trajati 5, 6, 7, najviše 10 minuta. Dakle, onako u miru, tišini, zatvorimo oči, duboko dišemo i samo gledamo, osjećamo, doživljavamo. Dakle, kao da smo već u toj realnosti, kao da smo već u tom svijetu, kao da već to živimo. Dakle, svijet mira, gdje nema više ratova, gdje smo jedni drugima kao braća, sestre, podržavamo se, prihvaćamo, ma jedva čekamo da nešto napravimo jedni za druge, živimo u nekim zajednicama podržavajući im nešto kao obiteljske zajednice. Dakle, možete osjetiti tu energiju, taj osjećaj. Dakle, da vlada ljubav, da se svi ono međusobno vole, podržavaju jedni druge, da vlada sklad, harmonija u odnosima, sloboda izbora, možete osjetiti tu slobodu, da već živimo slobodu, slobodu izbora, slobodu odlučivanja, slobodu u odnosima, slobodu unutar nas, kako god, ali osjetite tu slobodu, da živimo zdravlje, ili da veoma brzo ulazimo u stanje sklada, zdravlja i ravnoteže. Ako se nešto i pojavi, da imamo alate i znanje kako da se brzo dovedemo u stanje savršenog zdravlja i sklada. I tu također da pomažemo jedni drugima, da ozdravljujemo, da se iscjeljujemo, da brže dolazimo u stanje ravnoteže i sklada i harmonije. Isto tako da vidimo, osjetimo taj svijet u kojem nema više natjecanja, nema više ja sam bolji od drugih, a onaj drugi se osjeća lošije, manje vrijedan. Ne, u kojem svi znamo da vrijedimo, znamo koliko vrijedimo, a što je najvažnije, znamo da smo braća i sestre, da nema višeg, nižeg, da nema boljeg, lošijeg, da se svi međusobno uvažavamo, poštujemo, cijenimo, razumijemo, prihvaćamo. Dakle, da ne postoji više natjecanje, nego sklad, harmonija između nas, podrška, razumijevanje, prihvaćanje. Dakle, baš kao u jednoj skladnoj, složnoj obitelji. Možete zamisliti, vidjeti i ili da nema više političara na vlasti, ili da postoje drugačiji ljudi, drugačiji političari koji rade to ne zbog novaca i moći, nego zbog želje da nešto ono pozitivno naprave, donesu neku promjenu, da ovaj svijet bude bolje mjesto, dakle da radu to iz ljubavi, iz empatije, iz želje da zaista nešto doprinesu. Možete vidjeti i takve liječnike i takve sve ljude na nekim funkcijama, na nekim položajima, skroz drugačije ljude i što je najvažnije, skroz drugačiju energiju. Ja vam samo ovdje predlažem, ali mislim da ću staviti i jedan video gdje sam baš vodila kroz taj proces kako zamisliti taj novi svijet, tu novu realnost, tu novu vremensku liniju, to taj ono predivni svijet u kojem želimo živjeti, tu fenomenalnu vremensku liniju koju biramo za sebe. Mislim da ću vam staviti ovaj tako jedan video, možda čak iz mog programa Nova vremenska linija, gdje sam baš vodila ljude kroz to kako da sebe dovedu u to stanje, kako da se usklade frekvencijski sa tom vremenskom linijom koja u biti već postoji u ovom kvantnom polju. Da, tako nešto već postoji, ovo vam može biti lakše da uđete u to stanje, da povjerujete. Ta vremenska linija već postoji, ta realnost već postoji, taj svijet već postoji, vjerovali ili ne, u ovom kvantnom polju svih mogućnosti, jer tu je bezbroj realnosti, bezbroj vremenskih linija koje paralelno se egzistiraju jedna s drugom. Ali od nas ovisi, od naše energije, od naše frekvencije svijesti kolika je, od našeg fokusa, od naše pažnje, koju ćemo mi realnost živjeti, koju ćemo gledati, koju ćemo doživjeti, koja će biti ono što se zove naša dominantna vremenska linija. Ali dakle, to je nešto na što možemo utjecati. Možemo utjecati, pogotovo ovako kad se svi zajedno udružimo u tom istom cilju, u toj istoj namjeri. Dakle, možemo i možete učiniti nešto i za sebe, i za svoje bližnje, i za cijeli svijet u konačnici, da malo neutraliziramo ove teške energije, intenzivne, moćne, ali koje su pomalo i
izazovne, pa da ne bi bilo nešto što ne želimo, ajdemo svi zajedno se udružiti i utjecati na to da promjene budu samo pozitivne, da promjene budu ono za našu najveću dobrobit. Dakle, ajdemo svi ono, kogod može, i obavijestiti svoje prijatelje i bližnje i rodbinu i koga god, da što više nas se uključi u ovo, to nam je svima bolje. Što više nas se uključi u ovu namjeru, u ovaj cilj, što više nas bude sačinjavalo to jedno energetsko polje, to je ono moćnije i zaista možemo i kreirati, i stvarati, i transformirati ovo postojeće. Dakle, ponavljam, evo da rezimiram za kraj, svaku večer u 19 sati svi gdje god se nalazili, prvih 5-6 minuta umirujemo se, dovodimo se u to mirno stanje svijesti, odnosno povisujemo svoju frekvenciju tako što ili molimo, ili meditiramo, ili zazivamo Božja imena, ili pjevamo mantre, ili pjevamo om, a sljedeći 5, 6, 7 ili 10 minuta držimo viziju, dakle vidimo, osjećamo, doživljavamo, kao da to već živimo, kao da je to već tu. Držimo viziju svijeta u kojem želimo živjeti. Pravednog, boljeg, ljepšeg svijeta, sklada, mira i obilja, i zdravlja, i radosti, i ljubavi, onog svijeta koji je na našu najveću dobrobit svih nas. Dakle, držimo viziju te realnosti, te vremenske linije koju želimo živjeti, koju želimo za sebe i svoje bližnje. Dakle, ono nešto najbolje, najljepše, možete upotrijebiti razne detalje, slike, nijanse, zamišljati, osjećati, to je sad prepušteno vama na vašu maštu, ali ja sam rekla ono osnovno, dakle ono osnovno je mir, da je to svijet mira, međusobne podrške, uzajamnog pomaganja, prihvaćanja, razumijevanja, svijet ljubavi, sklada, ravnoteže i harmonije. Mi to možemo. Ko će ako ne mi? I kad ako ne sad? Mi zaista to možemo. Mi smo ti koji možemo napraviti promjenu i u svom osobnom životu i u životima ljudi oko nas, pa tako i u kolektivnom polju, odnosno kolektivnoj svijesti, čiji smo svi dio. Dakle, itekako možemo utjecati na ovo naše kolektivno polje i ovu kolektivnu svijest, jer svak od nas je važan dio tog kolektivnog polja i ima sva prava i da mijenja, i da stvara, i da odlučuje u kakvom svijetu želi živjeti, u kojoj realnosti želi živjeti. Dakle, imamo pravo i mi to možemo birat i samim tim stvarat i kreirat bolji svijet za sve nas. Ajde da vidim ko je sve spreman da mi se pridruži u ovoj akciji, u ovoj namjeri. Možete mi se pridružiti ako već niste u mojoj grupi Čarobno putovanje duše, tu ćemo se međusobno bodrit, podržavati, tu ću također staviti sve ove informacije. Isto tako možete mi se pridružiti ovdje na YouTube. Dakle, amo izgraditi moćnu zajednicu, moćno energetsko polje koje može donijeti promjene u svijetu i promjene u ovoj energiji u kojoj smo trenutno. Dakle, mi smo ti koji možemo utjecati i pridonijeti transformaciji svijesti i buđenju ovom kolektivnom u kojoj se nalazimo i u ovoj velikoj promjeni koja se dešava na planeti. Zaista možemo, nemojte nikad sumnjati u sebe, možete mnogo toga, moćniji ste nego što mislite, moćniji ste nego što znate, zaista možete puno toga. Samo se toga treba sjetiti, samo to treba osvijestiti i znati. Ali eto, zajedno smo jači, zato ajdemo, pridružite nam se u što većem broju, jer što nas više ima, to će biti lakše ovo sprovesti u djelo, to će biti lakša realizacija ovoga i sama ta spoznaja, aha, nisam sama, ono, u 19 sati na večer kad se sjetiš ovoga, kad ovo budeš radio ili radila, kad se sjetiš, aha, nisam sama, koliko nas je u ovome zajedno, koliko nas sudjeluje u ovome,
Wow, ono, točno ćete osjetiti koliko nas ima u svemu ovome, osjetit ćete tu podršku i da niste sami, to će vam dati još više motivacije. Ah da, da kažem još nešto, također je važno ne samo da to bude 10 minuta u danu, nego i tokom dana u ovom energetski zahtjevnom, ali potentnom, snažnom i moćnom energetskom periodu, možemo vježbati da uđemo što više u prihvaćanje, dopuštanje ili barem neutralnost. Dakle, da ne osuđujemo, ne prosuđujemo ni neke događaje, ni okolnosti, ni ljude, nego da što više ostanemo u prihvaćanju ili dopuštanju. Isto tako, možemo vježbati zahvalnost. Praksa Ho'oponopona je fenomenalna. Dakle, kad vidimo nešto što nam se ne sviđa ili nas neko uzdrma ili nešto, umjesto toga da imamo onaj unutarnji glas koji uvijek nešto kritizira, grinta, uvijek se žali na sve i svakog osuđuje, okrivljava, hvala, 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 volim te, volim te, volim te. Da, to još nisam, zaboravila sam to napomenuti. Dakle, i Ho'oponopono praksa vam također može biti ono u onih prvih 5 minuta, ono nešto što radite, a da dovedete sebe u to mirno stanje svijesti, da podignete frekvenciju svijesti. Dakle, tih prvih 5 minuta možete raditi tu praksu. Dakle, samo izgovarati hvala ti, volim te. Hvala ti, volim te. Ili samo hvala, hvala. Ili volim te, volim te. Dakle, postoje brojni načini. Vi birate na koji način ćete se dovesti u to stanje mira, centriranosti i visoke frekvencije. A onda idemo svi zajedno držati tu viziju svijeta u kojem želimo živjeti i tu našu željenu realnost, odnosno željenu vremensku liniju koju biramo. Mi biramo jer mi to možemo i mi itekako imamo pravo da izaberemo i da odlučimo u kojem svijetu želimo živjeti. Eto. Nadam se da ćete mi se pridružiti i da ćemo što više nas ovo raditi. Do kada? Pa do nove godine. Neka bude do nove godine da ovako sa visokom frekvencijom, sa zahvalnošću, sa ljubavi, sa mirom, dakle sa tim najvišim frekvencijama svijesti, da uplovimo u sljedeću novu godinu koja će, nadam se, biti i ono toplo se nadam i gledam u to da će biti mnogo bolja od ovih prethodnih godina. Zašto da ne? Moguće je. Sve vas pozdravljam i grlim i ono šaljem svu moguću podršku kroz ovo energetski izazovno i zahtjevno vrijeme da prođete s lakoćom vi i vaši bližnji. Grlim vas. Bog!